Karoceta bit će u ovoga. Samo malo bolje. Pričava se, možete samo staviti vaske što će biti imati. Miro, kad se je počelo? Je ovo jedino mjesto gdje se skuplja? Nije jedino mjesto koje gdje se prikuplja se još u DPH društveno na Makarskom primorju, prikuplja se u Rokatanskome, prikuplja se u Crkvi Kraljice Mira, te u Zaigranima i općini Gradac. Dakle, sve ćemo to kanalizirati ovdje u srednju školu kako bi za nove godine napravili transport odavde prema Petrinju u koordinaciji sa Crvenim križom Petrinja. Da li će ići u Petrinju, Sisak ili Glinu, to će oni gori odlučiti gdje je najpotrebnije. Zato što zaista, evo, vidjeli ste u prilogu prije, ovoga zaista ima i Makarsko primorje još jedan put pokazalo veliko, ako ne i najveće srce za Hrvatsku kad je najpotrebnije. Dudaš je na redi, a moramo gore. Svi skupa. Svi skupa. Na ovi koji su došli, sada druga grupa. A ovo će za pol ure, znam ja vas, nema s ona. Da ima neke koristi od našeg ravnatelja. Dobro,